Vijest o nestanku i mogućem ubojstvu Zorice Fadljević šokirala je građane. Ja sam se sinoć prepala upravo na televiziju. Ovo su iznenadlo, ipak je Sibin mala zajednica. Da jako, ja nemam riječi. Pa strašno mi je čut za bilo gdje, ne samo za Brod. Pa istina Bog jest. Nema baš nekih tako ružnih događaja kod nas često. Njezin nestanak prijavili su članovi obitelji 19. studenog, nakon što je dan ranije posljednji put viđena u Slavonskom Brodu. U Slavonskom Brodu se sastala sa nepoznatom ženskom osobom, a potom su se udaljile u nepoznatom smjeru. Policijski službenici su odmah nastavili sa intenzivnim traganjem, dakle odmah po prijavi nestanka. Dakle, u daljnjem radu, u zajedničkoj suradnji sa Županijskim državnim odvjetništvom, provedene su određene mjere i radnje u okviru kriminalističkog istraživanja. Kriminalistička istraga policiju je dovela do dvije osobe koje se dovodi u vezu s ovim slučajem. Zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela ubojstva uhićene dvije osobe u dobi od 60 i 62. Policijski službenici su po dovršetku kriminalističkog istraživanja uz kaznene prijave osumnjičene osobe predali pritvorskom nadzorniku policijske uprave, a potom mjerodavnom državnom odvjetništvu na daljnje postupanje. 23. studenoga osumnjičenima je izrečen jednomjesečni istražni zatvor, a unatoč ovakvom događaju Brođani svoj grad ipak smatraju sigurnim. Da, malo je nelagoda, nije to ugodno. Ali mislim da nije to tako sad nešto da se ljudi moraju uplašiti toliko da je strašno. Pa mislim da je u globalu da... Bilo je toga i prije sigurno. Pa je, nažalost bit će i još. Smatrate da je siguran grad? Smatram da je siguran, da. Nije vas strah po noći, na primjer, ići? Nije. Vandalizam, ubojstva i brojne kriminalne radnje smatraju posljedica su općeg stanja u društvu. Nekad se nije gledalo tako na sitnice kao što danas gleda. Danas je sve ljudima jako važno. Važan mu je njegov milimetar zemlje ili ne znam ja, njegovo dostojanstvo što mu neko nije rekao klanjam se gospodine. Općenito mislim da su se moralne vrijednosti bez obzira na sve veću uključenost crkve u sve dijelove života, mislim da su se ipak moralne vrijednosti srozale. Ja mislim da je to neka pohlepa. Istraga je još uvijek u tijeku, a iz policije mole građane za pomoć. Obzirom da tijelo nestale nije pronađeno, molimo građane ukoliko imaju bilo kakvu informaciju da dojave policiji, odnosno Županijskom državnom odvjetništvu.